Bijelo-plavi igrači futsal Osijeka na uvjerljiv su način završili sezonu druge lige skupine Istok i visokom pobjedom od 14-2 protiv Vinkovaca potvrdili primat u tom natjecanju. Osječane sad pak čeka težak posao jer će se s prvacima ostalih skupina drugih liga igrati mini liga kvalifikacija nakon kojih samo prve dvije momčadi se vraćaju u elitni razred. Ipak Osijek je pokazao kvalitetu i iskustvo za igranje u prvoj ligi, što ipak se ne može reći i za uvjete koji moraju biti puno bolji što se financija tiče za igranje u prvoj ligi. Vratit ćemo se samo na susret sa Vinkovcima u kojima su najbolji bili Vitor Lima i Domagoj Damjanovica po 5 postignutih golova, Josip Šala i kapetan Dražen Čavar dodali su po 2. Osijek svakako treba igračka pojačanja, a pitanje je hoće li i može li zadržati ponajbolje igrače na kraju sezone, poput Brazilca Vitora Lime koji je pokazao visoku kvalitetu u ovom sportu i već je imao ponuda iz jačih klubova. Ostaje za vidjeti koliko je futsal bitan za sport u gradu, a dečkima svakako treba poželjeti sreću u kvalifikacijama za prvu ligu.